Nova tema. FBI optužuje američke suce i sudije za rasipanje novaca. Svijet je pun kriminalaca, pa ne može FBI trošiti novac na svakog kriminalca na svijetu. Znate da na svijetu možda postoji par stotina milijuna kriminalaca i mafijaša. Američki suci nemaju ovlasti nad nijednom osobom koja nije nikad uhićena. Da bi sudac uopće imao ovlasti nad nekim osobom, prvo mora biti uhićena. Dok osoba nije uhićena ili u pritvoru, nijedan sudac nema nikakve ovlasti dok osoba nije uhićena ili u pritvoru. Znači, američki FBI optužuje američke sudije i suce kako rasipaju novce po cijelom svijetu na osobe koje nisu ni optužene ni uhićene. Što je neprihvatljivo, ni u Hrvatskoj ni u Europi nijedan sudac nema nad nikim ovlasti dok osoba nije uhićena ili pritvorena.